Znači u Tišinskoj ulici se nalazi na neki način mjesto gdje se odlaže privremeno građevinski otpad. Vi znate da zbog potresa i ovo malo obnove što je krenulo je znatno povećalo zapravo količine koliko se proizvodi građevinskog otpada godišnje. I u tom smislu smo morali donijeti odluku da dodamo još jednu lokaciju na kojoj će se ne samo ne deponirati, nego obrađivati građevinsko, obrađivati na način da dobar dio tog građevinskog otpada, većina tog građevinskog otpada postane građevni materijal koji se ponovno ugrađuje vjerojatno u tu istu obnovu zgrada koja će konačno valjda krenuti u gradu Zagrebu. Ne valjda, nego očekujem da krenemo u gradu Zagrebu konačno. Kad govorimo o obnovi prijatnih zgrada, jer obnova jedna zgrada, kao što znate, je dosta, baš što se tiče grada Zagreba, u punom jeku. Mi smo u završnim bazama mnogih javnih zgrada koje financirat ćemo iz Fonda solidarnosti, neke smo već završili, kao što znate. U tom smislu, druga lokacija je pored pročistača otpadnih voda, tamo će se koristiti onda i drobilica, tamo će se obrađivati građevinski otpad, pretvarat će se u njega građevni materijal i koristit će se dalje. Tako da, pričamo sa državom da se na području grada Zagreba će vjerojatno biti potrebna i treća lokacija za takav materijal, odnosno otpad, i čekamo da vidimo neko zemljište koje je u njihovom vlasništvu kako bi onda mogli i tu odluku dati skupštini. Znači, ajmo reći da neće samo biti na Kuštricu, odnosno u Tišinskoj ulici, nego će to biti na nekoliko lokacija. Za sada ostaje. Do kada? Ovdje znamo da će trebati. Mislim, kao što ste rekli, to nije od jučer tamo. Znači, ona je tamo godinama i u svakom slučaju možemo napraviti sve mjere da se smanji prašina i tako dalje, ali ona ima sve dozvole i u tom smislu ne bi trebalo biti nikakvih problema negativnih na utjecaj na okoliš. S druge strane, isto tako, kad smo gledali novu lokaciju, smo pazili da je ona nekoliko stotina metara udaljena od kuće, kako ne bi bilo nikakvih problema, ali upozorit ću još jednu stvar. Lokacija koja je pored pročistača otpadnih voda se nalazi pored nekoliko betonara koje proizvode puno, ja bih rekao, veći problem nego što će proizvoditi drobilice građevnog otpada.